Više od 2000 umjetnika iz cijelog svijeta i ove godine bit će dio igara, a posjetitelje očekuje i premijerni dramski program s dva naslova. Glembajevi nikad nisu išli kao premijera dramskog programa igara, što mene je doista iznenadilo kad sam pogledao, ali evo istina, dakle, Dubrovčani su mogli vidjeti Glembajeve samo kao gostujuću predstavu. I s druge strane, jedan tekst koji je povezan sa 450 godina smrti Marina Držića, Viktorija od neprijatelja ga je nazvao Hrvoje Ivanković. On je sam inzistirao na tome da je autor dramaturške obrade. Zbog financijskih razloga nisu se uspjele realizirati Puccinijeva Toska te Gundulićeva Dubravka. Glazbeni scenski program donosi premijeru Handlove opere Orlando. To je jedna interesantna opera koja tematizira odnos između racionalnog i iracionalnog. Dakle, koliko smo mi robovi vlastitih strasti, koliko postupamo nagonski, a koliko ipak možemo racionalno utjecati na naše odluke. Prilikom predstavljanja predprograma ravnateljica igara se osvrnula i na financijski plan koji istaknula je predviđa proračun od gotovo 11 milijuna kuna. U ovom trenutku još nam nisu poznati ni sve donacije ni sponzorstva, tako da plan će vjerojatno biti nešto manje nego kasnija realizacija, pa je zato se i radi o predprogramu, a ne programu. I onako kako se budu potvrđivala dodatna financijska sredstva, mi ćemo potvrđivati i najavljivati dodatan program. Sputani smo s nepravodobnim planiranjem. Pravodobno planiranje bi uvelike olakšalo sam način prodaje ulaznica i ono što mi se čini ključno, vrlo često postoji prigovor koji kaže, po meni potpuno neosnovan, dakako, da evo nitko ne dolazi u Dubrovnik zbog igara. Pa nitko ne dolazi u Dubrovnik zbog igara jer ti ljudi koji bi došli kad bi znali u 9. mjesecu kako izgleda program sljedećih igara. Festivalska sezona i ove će se godine tradicionalno držati od 10. srpnja do 25. kolovoza, kada će glumci ponovno zavladati gradom.